Ako si često u situaciji da moraš dokazivati sebe drugima, vjerovatno si izgubio iz vida šta je važno. Na kraju ću ti pokazati kako prestati trošiti energiju na dokazivanje i usmjeriti je na stvarno bitne ciljeve. Ja sam autor ovog kanala, a sad se vraćajmo na temu. 6 razloga zašto trebaš prestati dokazivati sebe drugima je tema koja će ti pomoći da shvatiš koliko je važno fokusirati se na svoje ciljeve i aspiracije, a ne na mišljenje drugih. Prvi razlog je što dokazivanje sebe nije održivo. Kada se konstantno trudiš da dokažeš sebe, to može dovesti do izgaranja i emocionalnog iscrpljivanja. Na primjer, ako si u poslu koji te prima zato što moraš dokazivati sebe svaki dan, to će te na kraju uništiti. Umjesto toga, fokusiraj se na što ti je zaista važno i rade na tome. Drugi razlog je što dokazivanje sebe nije pouzdano. Ljudi će uvijek imati mišljenje o tebi, bez obzira što uradiš. Ako se fokusiraš na njihova mišljenja, nikada nećeš biti u stanju zadovoljiti sve. Na primjer, ako imaš šefa koji te konstantno kritikuje, neće biti dovoljno dobro koliko god da radiš. Trebaš shvatiti da njegovo mišljenje nije važno, već tvoje vlastito. Treći razlog je što dokazivanje sebe odvlači pažnju od stvarno bitnih stvari. Kada se fokusiraš na dokazivanje sebe, gubiš iz vida šta je zaista važno. Na primjer, ako si student koji se konstantno trudi da dokaže sebe profesorima, možda ćeš zanemariti svoje vlastite ciljeve i aspiracije. Fokusiraj se na što ti je zaista važno i rade na tome. Četvrti razlog je što dokazivanje sebe nije autentično. Kada se trudiš da dokažeš sebe, postaješ lažan i neprijateljski prema samom sebi. Na primjer, ako se konstantno trudiš da dokažeš sebe kao i cool osoba, možda ćeš početi da lažeš o sebi ili da prihvataš stvari koje nisu autentične za tebe. To će te na kraju uništiti. Peti razlog je što dokazivanje sebe nije potrebno. Ljudi će te voljeti ili ne, bez obzira što uradiš. Na primjer, ako imaš prijatelje koji te vole zbog toga što si je cool, oni će te napustiti čim shvate da nisi ono što misle da si. Ali ako imaš prijatelje koji te vole zbog toga što si autentičan, oni će te voljeti bez obzira što se desi. Šesti razlog je što dokazivanje sebe nije zdravo. Kada se konstantno trudiš da dokažeš sebe, to može dovesti do stresa, anksioznosti i drugih zdravstvenih problema. Na primjer, ako si atletičar koji se konstantno trudi da dokaže sebe, to može dovesti do ozljeda i drugih zdravstvenih problema. Na kraju, prestati dokazivati sebe znači prestati trošiti energiju na stvari koje nisu važne. Znači fokusirati se na svoje ciljeve i aspiracije, a ne na mišljenje drugih. Ako želiš da radiš na sebi i razvijaš mentalnu snagu, zapratite Snaga uma i uključite zvonče.